s obzirom na iznos koji je veliki, sukladno zakonu o gradnji moramo imati voditelja projekta. Tako da nam prvo slijedi ova javna nabava za voditelja projekta. Sukladno zakonu o javnoj nabavi mora ići veliki postupak javne nabave ili iznos veći od 5 milijuna i 100.000 eura. I nakon toga ovaj, ćemo potpisati ugovor. Evo, gradonačelnik je rekao veljači, ja se iskreno nadam da će to biti tada. Ne. To je to, oko ostalih projekata očekujemo za studentski dom i za Sokolanu potpisivanje ugovora kroz neki tjedan, dva. Ovo je išlo vrlo brzo, za mjesec dana smo dobili rješenje, što evo, pohvaljujem Ministarstvo kulture, i kroz nekih dva tjedna ćemo prijaviti zgradu 15-ice i starog zatvora. Ne. Tako da natječaj je otvoren do kraja mjeseca i evo, sada će slijediti ugovori, ugovaranja i provedba ovih projekata. Pa da, s obzirom da smo evo, dosta dobro i stvarno tu moram pohvaliti Filipa, da je stvarno vrhunski napravljena celokupna dokumentacija u suradnji sa nadležnim projektantama, nikakvih nismo imali niti pojašnjenja niti bilo što drugog, dakle onako vrlo glatko prošlo. Cijela ova priča nije baš mali iznos, ja vjerujem da se ne bi tu po tome trebalo razlikovati niti studentski dom jer je isti projektant i isti je aplikant, ajmo to tako reći, tako da ja vjerujem doista da kroz koji tjedan do Božića možemo možda očekivati da nam prođe i projekt studentskog doma. A onda ćemo vidjeti, Sokolana je isto prijavljena prije neki dan, dakle i ona bi mogla biti do Božića po meni odobrena ovim tempom. Ostaje nam još stari zatvor, projektant Barbarić to radi u ovom trenutku, već je sljedeći tjedan da će biti gotovo. Knjižnica, to ćemo još vidjeti, taj dio se tek radi. Mala knjižnica i ostaje nam još isto tako u idućih 10 dana da bude gotovo 15. Tako da, evo, ja očekujem doista da će i to sve uspješno biti privedeno. Ovo što ste sami rekli, mislim da drugi mjesec, ukoliko krenu radovi, a trebali bi po svemu, mi imamo otprilike godinu dana nekakav rok, jer tu se ne mogu majstori vaditi na činjenicu da imaju loše vrijeme ili bilo što, jer se 90% praktički radova vrši unutra. A i ovi koji će se raditi na samoj fasadi, ipak nije to takav veliki problem. Ja pretpostavljam da će se fasada baš raditi ako krene se u drugom mjesecu, oni bi do 9. 10. mjeseca dok je suho trebali biti gotovi. Ne? To je prilike 7 mjeseci, sasvim dovoljno da se fasada napravi, iako treba tu uzeti u obzir da se ipak radi o konzervatorskim radovima, pa će tu biti malo ipak možda drugačije što se tiče same fasade, malo sporije, dugotrajnije, ali evo, nadamo se da će se pronaći i dobri kvalitetni izvođači koji će to znati napraviti u zadanim rokovima. Pitanja? Pitanja. Ne, te već znate pitanja. Inače, da niko nije postao pitanje, mislim se da postaviti, niko nije postao pitanje, ali dobro, čim ćete to premiju. Jer koliko god je to ovoga 2600 kvadrata veliki iznos, za sad, za ovu zgradu, mislim da ćemo to ići na ITU, ali zanimljivo je ITU ne dopušta studentski dom. Tako da ćemo studentski dom morati vjerojatno zajedničkim snagama, kreditom, dakle i grad i veleučilište, tu ćemo mi pronaći već neki način. Što se tiče Sokolane, tu ćemo vidjeti vrlo vjerojatno za centralizirani sredstava. Isto tako ne može proći na ITU. Jedino tehnološki park mislim da bi mogao ići na ITU, ovaj dio 15. Ali o tom potom. Tako da, to su, koliko god to zvučalo, ali milijun eura da se popune ili više, dva, da se popune ove zgrade na 40 milijuna eura ne izgleda puno. Ali nama fali tih 2 milijuna eura, tako da, to će biti mali izazov, ali danas ćemo to riješiti. Što je spojno sa knjižicom? Knjižicu imam jedan problem, to sa ministarstvom moramo razgovarati, vezano zato što ona došla izašla iz jednog novog natječaja, znači to je natječaj isto iz Fonda solidarnosti, to je bio voucher za završne ono ko ima ono do kraja. Tu su obično bili neki mali troškovi, međutim nismo samo mi u problemu, već jedno, tri, četiri takve manje zgrade u cijeloj državi su se prijavili na Fond solidarnosti, oni su nama to odobrili, ali za taj voucher nemaju odgovora iz čega ćemo ga isfinancirati. Vrlo vjerojatno moramo razgovarati s ministarstvom da smo sredstva. Tražili su nas neki dan procjeni iznos koliko bi bila cjelovita obnova, tako da rade na to. Ajmo reći da to je bilo neko međuprostor. Ne, to je bilo skupo za grad, ide sam to završavati, a nema smisla da ostane u ovakvom sad stanju. Iskreno, ta zgradica je mala, to je 300 kvadrata i tu ne treba nešto puno, ali nama će, kažem, svaka kuna biti, odnosno svaki euro važan, tako da mi računamo da će to ipak izaći se iz nacionalnih sredstava, iz razloga što to je bio neki međuprostor, ako se sjećate, dva mjeseca do iskorištenja sredstava i tu su oni pokušali napraviti za neke male sitne poslove što su još ostali čišćenje ovoga. Međutim, nisu zabranili da se neko može i javiti, nisu očekivali da neko mogu biti dovoljno lud,
da to i prijavi cijelu zgradu, i dovoljno ludi, i napravili 2 mjeseca, i evo, sad imaju mali problem, ne samo s nama, nego još 3-4 grada, koji su sličnu stvar napravili i dobili sredstva, temeljem zakona tog javnog natječaja, ali nisu uračunili da bi neko mogu prijaviti cijelu zgradu. Tako da evo, tu mislim da ćemo ovoga, ipak ići na neku razinu gdje će nam ipak znavati to je znanstveni sredstav. Evo, nadam se, zato to sve kasnije. Što se tiče malo... A bilo isto ministarstvo, ali drugi natječaj će nam se da je. Da, drugi natječaj. Da, drugi natječaj. A dobro, što procjenjujete koliko će stajati, znači opremanje huba? Huba? Mm-hmm. Pa, puno. Pa minimalno preko 1 milijun eura. Mm-hmm. Okay. Velik iznos novca, ali kažem, i tu mehanizam, evo, tu smo računali i tu mehanizam. Naravno da će to bilo bi super kad bi za 1 milijun eura. Međutim, s obzirom da zgradu niko nije dirao 50 godina, možda i više, bit ćemo malo po malo. Za početak, gledajte, realno gledajući nama tamo treba realno gledajući namještaj, znači svaki objekt namještaja, onda poslije toga kuhinja, onda već to već jedan nadstandard, i ono što veleučilište, ja se nadam da ćemo i možda i veleučilište preko nekih drugih natječaja za konkretnu opremu, za laboratorije, za nekakve vježbolnice ili kako vi joj zovete, to demose gdje bi mogli, gdje bi mogli to možda iz nekih drugih izvora financirati. Ali u svakom slučaju to je sad već neka buduća priča, to ne znači da mi moramo odmah potrošiti 1 milijun eura, ali bilo bi lijepo kad bi što više veliki veći broj, veći iznos tog novca upravo za ovu namjenu iskoristili možda i zidu, vidjet ćemo. A naravno, uvijek se po putu dok se to sve radi može pronaći nešto novo. Ključno je biti dovoljno hrabar kretati ovakve stvari. Mislim, realno osjećate se, kad je to sve krenulo, svi su bili onako skeptični, prvo da se to stigne završiti, a niko nije računao na to da ono, kad se završi otkućite novce dalje, mi smo išli u veliki rizik. Ovo je veliki politički rizik, ali ovo je i veliki, ogromno politički benefit za naš grad. Kažem, 40 milijuna eura je ogromno novac, to su kompletno Bjelovarske Toplice. A mi znamo kako nam Bjelovarske Toplice predstavljaju veliki financijski teret i da je cijeli grad razmišlja bolje, možemo li mi to ne. Ovo se sad nekako uzelo zdravo za gotovo. To je isti iznos novca. Ću podržati koalicijski partner ovoga udruženja grada za Toplice. Ja se nadam da će ministar to podržati. Nadam se da će von der Leyen podržati ovoga europsko financiranje. To je europski projekt, vidjet ćemo još uvijek, nemamo nikakvih naznaka za Toplice kad se to planira. Ono što znamo da smo mi sve zadnjih par plašenja odgovorili pozitivno i ja dalje očekujem pozitivno da će biti isto tako ta cijela priča s Toplicom. I vidite sad iz ove perspektive možda onih 200 milijuna eura što sam stalno navijao možda i ne izgleda tako nemoguće. Znači na 200 milijuna eura samo ove zgrade su 40. To je procedo da bi jedan koji će biti kvalitac. Gdje smo uvijek na početku govorili, na kraju govorili 230, 240, 250. Bitno da oni dođu da se oni zavrte i evo nam. E, pardon, to sam zaboravio reći. U biti nama najvažnije da svi ovi građevinski poduzetnici grada Bjelovara, to je u biti najvažnije da to kažem, jer stvarno tu je 30-ak